HDZ-ova domoljubna koalicija relativni izborni pobjednik sa osvojenih 59 mandata, iznenađenje izbora Most nezavisnih lista s 19 mandata, SDP-ova koalicija Hrvatska raste ima 56, IDS 3, HDSSB i stranka Milana Bandića po 2, po 1, uspješna Hrvatska i Živi zid. U petoj izbornoj jedinici uvjerljivo prva domoljubna koalicija s preko 46% dobivenih glasova i 8 mandata. Naša izborna jedinica i naša županija pokazala da nije imala podršku vlade. Pred Hrvatskom neizvjesna borba za saborsku većinu i sastavljanje nove vlade, sve oči uprte u Most koji i u petoj izbornoj jedinici ima 2 zastupnička mjesta. Što se tiče Mosta, mislim da smo bili jasni. Znači, mi ćemo set reformi postaviti uvjete pod kojima želimo da se to odvije, u kojem vremenskom roku. Mislim da je to osnova od koje krećemo. Vodeni vrtić već petu godinu provodi se u Vinkovačkom dvoranskom plivalištu Lenije. Kroz projekt ove godine prošlo 300 polaznika iz 12 vrtića i predškolskih ustanova Vukovarsko-srijemske županije. U tjednu koji je započeo, temperature i do 25 stupnjeva, sunčano bi trebalo biti cijelog mjeseca. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobar vam večer. Najneizvjesniji izbori za zastupnike u Hrvatski sabor su iza nas. Ispred nas je jednako neizvjesna borba za saborsku većinu i sastavljanje nove vlade. Iako su očekivao rekordan izlazak broj birača, on je ipak 1% manji nego na izborima prije 4 godine. Relativni pobjednik izbora je domoljubna koalicija sa 59 izborenih mandata. To, kao što je već jasno, ne znači mnogo jer iznenađenje izbora Most nezavisnih lista ima ekskluzivitet u odabiru partnera. U nastavku donosimo rezultate izbora po izbornim jedinicama. U prvoj izbornoj jedinici, koja obuhvaća središte Zagreba i sjeverozapadni dio Zagrebačke županije, najviše glasova, 39,15%, dobila je koalicija Hrvatska raste i osvojila 7 saborskih mandata. Druga je domoljubna koalicija sa 26,04% i 4 mandata i Most sa nevjerojatnih 18,39% i čak 3 mandata. Glasači druge izborne jedinice prednost su dali domoljubnoj koaliciji, koja je dobila nešto ispod 1% prednosti nad koalicijom Hrvatska raste, ali značajnu prednost u vidu jednog mandata više. Domoljubna koalicija 6 mandata, Hrvatska raste 5 mandata, Most 2 mandata i 1 mandat za koaliciju Milana Bandića. Treća izborna jedinica ostala je vjerna lijevoj opciji. Hrvatska raste dobila je gotovo polovicu glasova te osvojila visokih 8 mandata. Domoljubna koalicija dobila je upola manje glasova i mandata, a po jedan mandat dobio je Most te koalicija Uspješna Hrvatska. Radimir Čačić uspio je ipak u domicilnoj izbornoj jedinici prijeći izborni prag i bit će jedini predstavnik svoje koalicije u Saboru. Bivši predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović u manje od godinu dana nestao je s političke pozornice. Značajne zanimljivosti donijeli su i rezultati glasanja u četvrtoj izbornoj jedinici. Najviše mandata osvojila je domoljubna koalicija, njih 6. Jedan manje SDP-ova koalicija, HDSSB dobio je 2 mandata, a Most 1. No, u najvećem gradu te izborne jedinice, Osijeku, trendovi su potpuno drukčiji. Najveći postotak glasova u Osijeku dobila je SDP-ova koalicija, domoljubna koalicija 5% manje, na trećem mjestu bio je Most nezavisnih lista, a tek iza njega sa 10,59% HDSSB. Peta izborna jedinica obuhvaća županije Požeško-slavonsku, Brodsko-posavsku te Vukovarsko-srijemsku. Rezultati glasanja su sljedeći. Uvjerljivo prva je domoljubna koalicija sa preko 46% dobivenih glasova i 8 mandata. Koalicija Hrvatska raste na drugom mjestu sa 4 mandata. Na trećem mjestu Most sa 2 osvojena mandata. Prava izborna drama odvijala se u 6. i 7. izbornoj jedinici, gdje su se iz sata u sat mijenjali rezultati u korist dvaju najvećih blokova. U završnici to izgleda ovako.
U 6. izbornoj jedinici SDP-ova koalicija dobila je 6 mandata, 5 mandata Domoljubna koalicija, 2 Most i 1 Milan Bandić. U 7. također 6 za SDP-ovu, 5 za HDZ-ovu koaliciju, 2 za Most i 1 za Živi zid, ujedno i jedini za tu političku organizaciju na ovim izborima. 8. izborna jedinica bez iznenađenja, osim što je i u ovoj jedinici Most dobio mandat. Osim Mosta, 7 mandata dobila je koalicija Hrvatska raste, te po 3 mandata za Domoljubnu koaliciju, odnosno IDS-ovu koaliciju. 9. izborna jedinica također bez iznenađenja za Domoljubnu koaliciju, standardnih 8 mandata. Koalicija Hrvatska raste 4 mandata, 2 manje nego prije 4 godine, a ta 2 dobio je Most. U 10. izbornoj jedinici, koju se još nazivalo Maticom Mosta, Most je zaista dobio 3 mandata. Izborna je zanimljivost da se rodni kraj Mosta Metković većinski opredijelio za Domoljubnu koaliciju, a ona je zbirno u 10. izbornoj dobila 7 mandata, 4 mandata dobila je SDP-ova koalicija. 11. izborna jedinica ostala je vjerna strankama Domoljubne koalicije, a na listi koju su birali Hrvati iz Bosne i Hercegovine te dijaspora, uvjerljivo najveći broj glasova dobio je general Željko Glasnović. Na manjinskoj listi nema značajnih promjena. SDSS potvrdio je svoja 3 mandata, Furio Radin 1, predviđen za Talijane, HNS-ovi manjinci Veljko Kajtazi i Vladimir Bilek vraćaju se u saborske klupe kao i mađarski predstavnik Šandor Juhas, a Ermina Lekaj Prljaskaj zamijenit će Nedžada Hodžića. Vidjeli smo u 5. izbornoj jedinici uvjerljivo prva Domoljubna koalicija s preko 46% dobivenih glasova i 8 mandata. Koalicija Hrvatska raste na drugom je mjestu s 4 mandata, na trećem mjestu Most s 2 osvojena mandata. Velikih odstupanja od takvog poretka nije bilo ni u gradovima Vukovarsko-srijemske županije, s izuzetkom grada Otoka u kojemu je Domoljubna koalicija ostvarila još veću prednost nad ostalima. Najistočniji dio Hrvatske i na ovim izborima potvrdio se kao utvrda Hrvatske demokratske zajednice koja predvodi Domoljubnu koaliciju. U Iloku im je naklonost dalo gotovo 50% birača koji su izašli na izbore. Hrvatska raste, tamo ima 19,52%, a Most 12,57%. U Otoku je Domoljubna koalicija zadobila povjerenje 57% birača, u Vinkovcima preko 44%. 64,44% Vukovaraca glasovalo je, a njih više od 48% podržalo je također Domoljubnu koaliciju. U Andrijaševcima preko 55% glasova za Domoljubnu koaliciju slijedi Hrvatska raste s 21%, te Most blizu 10% glasova birača. Taj poredak uglavnom je sličan diljem županije, samo su različiti postoci kojima je iskazana potpora određenoj koaliciji. Zanimljivo je da najveći broj glasova Domoljubna koalicija, ili točno 47,67%, osvaja i u Babinoj Gredi, u kojoj je općinska vlast SDP-ova, a prošle 4 godine vladavine Kukuriku koalicije bile su im plodnije nego ostalim jedinicama lokalne samouprave, barem se tako nerijetko moglo čuti. Hrvatska raste, tamo ima oko 34%, a Most su Babogreci podržali s 5% glasova. Više od 70% žitelja općine Bogdanovci odazvalo se izborima, a njih skoro 56% potporu je dalo Domoljubnoj koaliciji. Borovo je po rezultatima izbora iznimka u Vukovarsko-srijemskoj županiji, naime, tamo je prednost otišla na stranu koalicije koju predvodi SDP. U općini Bošnjaci više od 51% za Domoljubnu koaliciju, s tim da je tamo poredak takav da nakon dvije velike koalicije po izbornom rezultatu slijedi HDSSB s oko 8%, tek onda Most s nešto više od 7% potpore birača. Točno 50% birača koji su glasali u općini Cerna opredijelilo se za HDZ-ovu koaliciju. Drenovci su također bili za program 5+. U Gradištu također poredak po kojemu je dobar dio glasača za Domoljubnu koaliciju, zatim slijedi Hrvatska raste pa Most. Zanimljivo je da je HDZ-ova koalicija prednost ostvarila i u Gunji, čiji je načelnik iz redova SDP-a. Ivankovo tradicionalno za Hrvatsku demokratsku zajednicu. U Jarmini je Domoljubnu koaliciju podržalo gotovo 65% birača. Lovas ponovno odan s gotovo 69% birača za Domoljubnu koaliciju. U Markušici, potpuno obrnuto, tamo je blizu 69% za SDP-ovu koaliciju.
Slična situacija i u Negoslavcima. Općina Njemci i ovoga puta uz HDZ i koaliciju. Općina Nuštar također. I u Privlaci najveći broj birača smatrao je da domoljubna koalicija treba dobiti priliku. Općina Stari Jankovci sa preko 62% uz HDZ i partnere. U općini Stari Mikanovci, za razliku od lokalnih izbora kada su izabrali načelnika iz redova SDP-a, ovoga puta odabrali domoljubnu koaliciju s 44% glasova, dok su koaliciji Hrvatska raste poklonili povjerenje njih 32%. Štitar je uz domoljubnu koaliciju s više od 48%, slijedi SDP i koalicija, pa HDSSB, a tek onda Most. Općina Tompojevci s više od 52% uz HDZ-ovu koaliciju, a slijedi Most s 19,97%, što je zanimljivo jer prvi na listi Mosta u petoj izbornoj jedinici je njihov načelnik Tomislav Panenić. Tordinci su dobrim dijelom uz domoljubnu koaliciju, slična situacija kao i u Mikanovcima, samo s većim postotkom podržali su opciju suprotnu od one na općinskoj razini. U Tovarniku domoljubna koalicija, pa slijedi Most, a tek onda SDP-ova koalicija. U Trpinji SDP-ova koalicija, pa HDZ-ova, ali zanimljivo, kod njih je treća opcija Živi zid. U Vođincima se kao treći smjestio HKS. A u Vrbanji se vraćamo u običajnom poretku HDZ, SDP pa Most. U Hrvatski sabor s liste domoljubne koalicije ulaze Božo Galić, ukoliko napusti dužnost župana, Pero Ćosić, Franjo Lucić, Tomislav Čuljak, Danijel Marušić, također napustili dužnost župana, Marija Budimir, Pero Ćorić te Stevo Culej. Božo Galić i Stevo Culej jedini su kandidati s dovoljnim brojem preferencijalnih glasova, no ti glasovi u ovom slučaju ne mijenjaju situaciju. Evo kako rezultate komentira prvi s liste domoljubne koalicije. Znači izbora u našoj izbornoj jedinici, našoj županiji, ja sam zadovoljan. Za malo nam je 9. mandat otišao, 8 mandata je dobro. Što tiče cijele Hrvatske, to je nešto bolje, trebalo biti malo, ali evo, dobar rezultat je u Hrvatskoj u cijelini. Naša izborna jedinica i naša županija pokazala da nije imala podršku vlade i da se to i pokazalo i da smo zadovoljni što i premijer bivši Milanović, nadam se, više neće voditi državu i vladu. Nadam se da će vlada biti fenomenalna koja će dati podršku Slavoniji i našem kraju. S liste koalicije Hrvatska raste u sabor ulaze Zdravko Ronko, Tihomir Jakovina, Marija Ilić te Predrag Matić. Recimo i kako predsjednik HDSSB-a na listi u ovoj izbornoj jedinici nije uspio prijeći izborni prag. Boje Mosta branit će Tomislav Panenić, načelnik općine Tompojevci, te Ivica Mišić iz Vinkovaca. Evo što su danas rekli kandidati Mosta preko kojeg se jedino može do vlade. Ona svjetlost na kraju tunela prešla je na početak tunela i ja mislim da je ovo početak nekog drugog vremena i pravne države i svega ostalog, da mi krenemo jednom u pravom smjeru i da pokušamo ovo vratiti na pravo mjesto gdje mu i pripada. Što se tiče Mosta, mislim da smo bili jasni. Znači, mi ćemo set reformi postaviti uvjete pod kojima želimo da se to odvije, u kojem vremenskom roku. Mislim da je to osnova od koje krećemo. Ono što je sada zapravo red i na izbornim pobjednicima, ako gledamo dvije velike koalicije, da i oni dođu i da pokušamo razgovarati da li će prihvatiti ili ne. Uvijek ostaje opcija ili da zajedno naprave vladu ili da prepuste i možda i nama da radimo manjinsku vladu. Novi izbori ne? Ne, definitivno ne. Znači, mi ćemo biti konstruktivni, nismo uopće za opciju da idemo nove izbore, jer onda bismo pogazili zapravo sami sebe, ne želimo stvarati troškove, a pogotovo ne radi svojih hirova, ali znači velike stranke ipak moraju napraviti puno veći kompromis nego što mi možda i očekujemo od njih. U Vinkovcima je glasovalo 18.117 ili 64,22% birača. 44,4% odabralo je domoljubnu koaliciju, nešto manje od 27% dalo je potporu SDP-ovoj koaliciji, a Most je odabralo blizu 16% birača. Dan poslije izbora prvi čovjek grada Mladen Karlić osobito je zadovoljan izlaznošću u svom gradu. Moram priznati da sam prezadovoljan izlaskom
ovako velikim preko 60% Vinkovčana na ove izbore, što je samo još jedan put potvrda zapravo jedne stvarno zrele demokracije u Vinkovcima, da građani Vinkovaca stvarno razumiju izbore, da svoj glas daju stvarno onome kom misle da može doprinijeti jednom boljem životu u ovome gradu, pa tako zapravo i cijeloj Republici Hrvatskoj. I tako da evo, još jedan put želim zahvaliti i čestitati svim Vinkovčanima što su izišli na izbore, što su svoj glas dali i Domoljubnoj koaliciji, ali i svima drugima, jer time su zapravo, mislim, učvrstili zapravo i ojačali demokraciju u ovom gradu, svakako, kažem, našoj izbornoj jedinici. A dan nakon izbora za mnoge građane protekao je uobičajeno radno. Ipak, makoliko željeli da živimo život bez politike, očito je da nam ona diktira i tempo i da nam se uvukla u sve razgovore, pa je bilo tako i danas, jer malo tko nije prokomentirao izborne rezultate i iznio svoje prognoze o tome tko će i hoće li na kraju sastaviti vladu. Za neke su izborni rezultati bili očekivani, za neke pak su bili razočaravajući, ovisno kojoj opciji pripadaju, a za neke uspjeh MOST-a upozorenje i lijevim i desnim da hrvatski građani žele promjene. Sunčani i topao dan mnogi su iskoristili kako bi se našli s prijateljima i opustili uz uobičajenu kavu. Iako su svi mediji, kako domaći, tako i strani, izvještavali o rezultatima izbora, ove Vukovarke kažu da im oni nisu bili top tema razgovora. Ne. Bilo je i onih koji, razočarani u hrvatsku zbilju, kažu da svoju građansku dužnost nisu ni obavili. Drugi su pak izašli na izbore, ali bez nekih velikih očekivanja, umorni od politike i još više od politikanstva. Ja nisam ni izašao. Ja ni ne izlazim. SDP, HDZ stalno se samo smenjuju i to ne rješava ništa. Pa mislim da će stanje biti dalje isto. Ništa posebno. Hvala Bogu da je gotovo. Evo. Oni koji su bili uvjereni u pobjedu velikih koalicija, lijeve ili desne, rezultati su, kažu, razočaravajući. Očekivala sam da će HDZ pobijediti ili da su ljudi bili za HDZ ili za SDP, ovako pola-pola, to nije ništa. MOST je iznenađenje izbora, za neke i pobjednik. Oči javnosti uprte su u tu stranku, očekivanja različita. Zadivljena sam s tim mladim čovjekom, sinoć sam ga slušala po prvi put. Jedan čovjek koji ulijeva nadu u bolju Hrvatsku. I mislim da su političari pametni. Sad govorim s jedne i s druge iz HDZ, SDP, trebalo bi dati prednost, odnosno njega staviti za mandatara, jer mislim da bi on jedini imao snage i hrabrosti napraviti za Hrvatsku bolje. Možda će MOST nešto napraviti, ali sumnjam. I Vinkovčani su ovaj lijepi i topao dan iskoristili kako bi ga proveli u šetnji ili uživali sjedeći u središnjem gradskom parku. Rezultati izbora i daljnji tijek, kada je riječ o sastavljanju vlade, bili su tema razgovora mnogih Vinkovčana. To je život i makoliko željeli živjeti bez politike, ne možemo. S rezultatima izbora uglavnom razočarani. Pa šta da kažem, žalostan sam, evo. Mislio sam da će biti ipak nešto za sve nas bolje, ali evo kako je, vidit ćemo. Meni je žao, HDZ mora i bolje dobiti, po mome. Katastrofa, eto to vam mogu reći. Teško je svakako. Jedni i drugi su u banani, tako reći. Neki su građani bili pomalo izbunjeni novonastalom situacijom. MOST je i za Vinkovčane iznenađenje ovih izbora. Pa iznenađenje je. Nisu ni oni sami rekli su očekivali toliko. A sad ne znam kome će se prisloniti, SDP-u ili HDZ-u, vidit ćemo. To sigurno žele znati svi građani. Oni koji su bili uvjereni u pobjedu svoje opcije, nju vide i dalje na političkom prijestolju. Ja sam optimista, jer ja sam HDZ-ovac. Ja sam optimista da će moći sastaviti vladu. Znači, treća ova stranka morat će sad se dogovoriti da li sa Domoljubnom, da li sa drugom koalicijom. Ali evo, šta je tu? Valjda će biti dobro. Trgovina ko trgovina. A mislim da se oni trguju međusobno, da njima dobro, a svima ostalima loše. To je zlo. Ali za sada, kako stvari stoje, bit će napeto. Neizvjesno. Ali kod nas je sve moguće, pa je mogući dogovor. No hoće li do njega i doći, odgovor će dati vrijeme koje je, kada je riječ o Hrvatskoj, odavno potrošeno.
Vinkovci su se danas oprostili od doktora Ivana Pripužića, specijalista urologa koji je cijeli radni vijek proveo u općoj bolnici Vinkovci. Doktor Pripužić rođen je 1948. godine u okolici Livna. Medicinski fakultet kao i specijalizaciju završio je u Zagrebu, no život je vezao uz Vinkovce. Bio je dugogodišnji voditelj odjela urologije Vinkovačke bolnice u kojoj je jedno vrijeme obnašao dužnost predsjednika Hrvatskog liječničkog sindikata podružnice Vinkovci, a u jednom mandatu bio je i ravnatelj bolnice. U mirovinu je otišao prije 2 godine, a ubrzo potom obolio je od teške bolesti, od koje je u petak ujutro i preminuo. Ispraćen je danas na vječni počinak na Vinkovačkom gradskom groblju u krugu obitelji, rodbine, velikog broja prijatelja i poznanika, jer dr. Ivan Pripužić bio je cijenjeni liječnik i humanist, a nadasve čovjek i prijatelj. Ostaće upamćen kao liječnik koji je poticajno djelovao na suradnike i kao čovjek koji je sve probleme rješavao na svoj osebujan način, uvijek s izraženom dozom humora i vedrine. Za još jednu grupu mališana vrtićkog i predškolskog uzrasta s područja Vukovarsko-srijemske županije straha od vode više neće biti, i to zahvaljujući vodenom vrtiću 1. Riječ je o projektu tvrtke Periska za športsko-rekreacijske aktivnosti koji je bio namijenjen djeci vrtićkog i predškolskog uzrasta od 4 do 7 godina. Vodeni vrtić 1 provodi se već 5. godinu na Vinkovačkom dvoranskom plivalištu Lenije, a kroz projekt je ove godine prošlo 300 polaznika iz 12 vrtića i predškolskih ustanova Vukovarsko-srijemske županije. Kao ribe u vodi, baš tako se ovi mališani snalaze nakon obuke kroz projekt Vodeni vrtić 1. Kako napreduju budnim okom na suhom, pratili su i roditelji. Vodeni vrtić 1 projekt je koji se na Vinkovačkom bazenu održava već 5. godinu. Ove godine na projektu je sudjelovalo više od 300 mališana iz 12 vrtića i predškolskih ustanova s područja Vukovarsko-srijemske županije. Baš kao i kod prethodnih grupa, sudeći po ovim kadrovima, cilj projekta je postignut. Gledam pod vodom, plivam, znam plivati na leđima. Cilj projekta je bio da se mališani upoznaju s vodom, da se priviknu na taj medij, usvoje potrebne elemente plivanja i naravno da se oslobode straha od vode. Vjerujemo da smo i ove godine ispunili taj cilj projekta. U kojem su uz tvrtku Periska i Vinkovački plivački klub sudjelovale jedinice lokalne samouprave, grad Otoki i općine Andrijaševci, Cerna i Stari Jankovci, koje su sufinancirale projekt. Riječe igronica Andrijaševca od samog početka podržava projekt Vodeni vrtić 1, Vodeni vrtić 2. Koliko nam znači? Znači samo činjenica da ide oko 80% djece. Roditelji su jako zadovoljni sa suradnjom, sa stručnošću trenera i mislim da ćemo nastaviti suradnju. Vodeni vrtić se na sigurnu radost mališana nastavlja i na proljeće, najavili su iz Periske. A prognostičari su najavili lijepo nadolazeće razdoblje. U tjednu koji je započeo temperature i do 25 stupnjeva, a sunčano bi trebalo, kažu, biti i cijelog mjeseca. I sutra, dakle, pretežno sunčano i vrlo toplo. Dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Podsjećamo da u 20 sati možete pogledati sportsku emisiju Niski start, a u 21 uobičajeno emisiju Uživo 24. Hvala vam za pozornost i doviđenja.